за што началник криви владајуче. За све час обећавали да ќе тоа би само некој разобље, разобле, али мисија на 40% мање средства и ја стварно не знам како ќе му тоа изгура, дали ќе се нешто промени. Силно желим парламентарни избори и промена во владе, је ова влада дефинитивно е доказала да нема поема во воѓењу не на држава, него далеко мањих, далеку мањих единица. tome unatoč, pred završetkom je jedan od kapitalnih projekata za počet još 2007. godine. Riječ je o gradnji sustava kanalizacije kojom je postavljeno nešto manje od 5 km cijevi te je dobiveno 40 novih priključaka. Ukupna investicija je teška 10 milijuna kuna, financirana je od strane Hrvatskih voda, Europske investicijske banke, Istarske županije i same općine. Slijedi tehnički pregled pa priključenje na pročistač, što je za očekivati već krajem ove godine započeli smo popločenje Gračića gdje smo stali prije dvije godine i jednostavno sadašnji ministar, odnosno njegova ekipa, nemaju sluha za te male općine više, ali mi ćemo se sigurno truditi pripremiti projekte za neki Europski fond i nećemo stati, okrenut ćemo se, okrenut ćemo drugu ploču medalje. Program obilježavanja Svetog vida počinje u petak u 18. sati svečanom sjednicom općinskog vijeća na Gračaškom placu, kada će biti oručene povelje općine Gračišće. Ovogodišnji laureati su OPG Kukić Suzana, Marketi Radojka, Obrt za tiskarske usluge Škrlj Grafik Trade i Ministarstvo kulture Republike Hrvatske. Radoslav Runko predstavit će riječnik govor za seoka Mrkoči, a nastupit će i vokalna skupina Jažulice i Frndalice. Istovremeno će početi i nogom turnir U subotu u 13. sati počinje 13. festival Istarskih maneštri. Kuha će se sljedeće. Maneštru s maneštu maneštru s lancem s koromačom, s tajadelami, s povrćen. U povrćen su dvije maneštre i bit će kuhari iz mokronoga koji će prontat mokronoška maneštra ne znam, to sam uklapao u istarsku maneštu, ali su ona pobrati mi. Još će biti manešta zripon iz lancen, manešta zripon iz pažulan. se kuhaju pet sati, nakon čega slijedi kušenje i ocjenjivanje. Slavlje se nastavlja u nedelju svetom istom utrkom s tovarima i koncertom Maje Šuput.